mi imamo učione, mi ne znamo ko će ući ili kako će pripremiti utakmicu. Mi, znači sad kako smo gledali u utakmici, imamo Modrića, imamo Brozovića, imamo Kovača, tri igrača. Oni će imati dva igrača u sredini. Igrao je taj Atiba Hutchinson, ne znam koliko on ima, 40 i nešto godina. Mi ćemo imati vjerojatno tu dominaciju u veznom redu. Mi ne smijemo dolaziti previše po loptu, znači tražiti, jer će onda izaći na nas visoko i ne do Bog neke greške. I bilo je sada ovih grešaka, kako smo rekli Jankoviću, bespotrebni. Smo izgubili loptu, posjeda našega, mi ne smijemo to dozvoliti da nam oni, znači, ukradu gore loptu visoko. Mi moramo sa tim okom i tim pasom probiti njihove te linije, jednu ili dvije linije, gdje ćemo im biti 3-2 u veznom redu, pa čak i sa Vlašićem, koji će možda sa desetoj strani, koji nije taj krilni igrač, koji će više vezni, pa možemo napraviti tu prednost 4-2, znači u veznom redu. I možemo, znači, izdominirati u vezi, probiti te linije i doći gore u završnicu i raditi velike probleme.